Što je bakterijski konjunktivitis? Bakterijski konjunktivitis je akutna infekcija jednog ili oba oka. Infekcija se javlja kada je čisti vanjski sloj oka, nazvan konjunktiva, izložen zareznoj bakteriji, kao što je soj streptokoka ili stafilokoka. Bakterijski konjunktivitis je čest u ljudi svih dobnih skupina i geografskih lokacija, a obično ne uzrokuje dugoročne zdravstvene probleme. Topikalni ili oralni antibiotici su obično vrlo učinkoviti u ublažavanju simptoma i poticanju brzog oporavka. Također poznat kao ružičasta oka, konjunktivitis je uobičajena bolest djece i odraslih. Virusi su obično krivci u infekciji konjunktivitisa, ali određene vrste bakterija također mogu rasti i rasti u konjunktivi. Stafilokoki, streptokoki klamidija, gonoreja ili jedna od nekoliko riđih zaraznih bakterija mogu uzrokovati ružičaste simptome oka. Mala djeca, stari ljudi i pojedinci koji imaju autoimune poremećaje izloženi su najvećem riziku od obivanja bakterijsko konjunktivitisa zbog slabog imunološkog sustava. Osim toga, dijete može razviti konjunktivitis pri rođenju ako majka ima aktivnu klamidiju ili infekciju gonorejom. Bakterijski konjuktivitis obično uzrokuje zamjetne simptome unutar jednog ili dva dana od infekcije. Oko postaje crveno, svrbi i nježno, i može proizvesti prekomjerne suze. Kako se infekcija pogoršava, gusti žučkasti gnoji ima tendenciju stvaranja i izlučivanja ispod kapka. Puse stvredne izgusne dok se isušuje, što dovodi do stvaranja kore. Neki ljudi ne mogu otvoriti oči ujutro zbog prekomjernog nakupljanja kore. Osoba koja doživljeva bakterijski konjunktivitis obično može olakšati neke svoje simptome kod kuće. Topla, vlažna krpa može pomoći pri uklanjanju kore, a protupalni lijekovi bez recepta mogu smanjiti boli svrab. Ako se simptomi pogoršaju ili traju duže od jedan dana, osoba treba zakazati sastanak sa svojim liječnikom liječnik obično može diagnosticirati konjunktiviti s ispitivanjem oka i pitanjem o simptomima on ili ona mogu ostrugati mali uzorak zaraženog tkiva i analizirati ga na specifične patogene nakon određivanja vrste bakterija liječnik može odrediti najbolji način liječenja u većini slučajeva pacijentima se propisuju antibiotske kapi za oči ili topikalne masti koje se svakodnevno primjenjuju. Teške infekcije uzrokovane klamidijom ili gonoreom mogu zahtijevati tijek oralnih lijekova. Osim korištenja lijekova, pacijentima se daju informacije o tome kako spriječiti zarazu drugih, kao što su nedijeljenje ručnika i redovito pranje ruku većina ljudi doživljava pune oporavke od bakterijskog konjuktivitisa u roku od dva tjedna